Najdulji staž na slobodi 1,5 godina. Najkraći 20 dana. Evo, pratimo na fotografijama kako si fizički rasao, mijenjao se, odrastao. Od dječaka u odgojno-popravnom domu do jednog od najinteligentnijih i najopasnijih provalnika. Deps, ovakav album nemaju ni roditelji o svojoj djeci. Ova blagajnica tamo, djevojka s blagajne, ima fizičku manu i teško je podnosi. Sav njen život, a to je samo njeno poštenje i njezina marljivost. Imala je 2 nervna sloma u posljednjih mjesec dana. Samo zato jer je jedna budala i nju dovela u sumnju.